negativan trend u odnosu na prethodne godine, smatram da je potrebno bez odlaganja pokrenuti mjere i aktivnosti za promjenu tog trenda. Da bismo u tom uspjeli, u strategiju razvoja ICT industrije u Hrvatskoj potrebno je osnažiti suradnju obrazovanja i znanosti sa gospodarstvom, potaknuti razvojno-istraživačke aktivnosti, inovativnost, proizvodnju softvera, za što ne trebaju velike proizvodne hale, nego centri znanja i visoko obrazovani zaposlenici. Povećati ulaganje u razvoj suvremene ICT infrastrukture, te osigurati primjenu i uprave i poslovanja na svim razinama upravljanja i rada i u svim industrijama. Tehnologija mora biti dostupna svima, što prvenstveno podrazumijeva dostupnost širokopojasnog pristupa internetu za sve građane te korištenje ICT-a u poslovnom i javnom sektoru. Već danas analitičari predviđaju da svaka 1000 novih korisnika širokopojasnog pristupa internetu kreira